Preživjeli smo. Je bila trema mala, ali mogu reći da sam uživala u nastupu. Ja znam da glumice dobro inače pjevaju. Mislim, ona je pravi primjer toga. Ali ti mislim da pjevaš puno bolje nego bilo koja glumica. Hvala Marku, evo. Hvala Marku. Osim toga, ti si iz Rijeke, on se zove Marko, vi kao da ste u mene spojili. Super za prvo emisiju, svaka čast. Dobro, u budućem ga nećemo ništa pitati za vas. Ne razumijem. Ne razumijem. Jer očito imate protekciju sa svih mogućih strana. Ovo je dobro. Sedam. Pa dobro, za prvu emisiju lijepe su, mislim, neke brojke. Meni je to jako drago da smo dobili tako lijepe ocjene. I ponosan sam na svaki ton koji je ispustila. I ovo je najdivniji mentor, šta nije? Ja sam si Marko danas obukla haljenicu da mogu bolje pjevati. Majko mila. Djevojke u ljetnim haljinama voliš. Kostim je pola posla, jel' tako? Nije baš. Ovo nije dobro. Moraš odrezati na krajevima, ne smiješ spajati. Djevojke u... Gospodića nije slušala pjesme iz Novog vala. To fakat nije istina. Pa jedna, broj mi 5 pjesama. Moja prva ljubav. Sada kad se ugasa kamera ide žakica. Ajke, još po meni imaš malo previše pjevanja. Djevojke. Novi val, iako se možda ne čini, on je jako zahtjevan. Jel to sigurno? To je to. Trebaš znat pjevat tako da ne pjevaš puno. Budi ono ko krkan, ono. Djevojke, a ja kao solo ono čagam u klubu i to, kužiš? Pa stara, znaš ti s kim ti imaš posla? Pa ja sam jučer s gore sišao. Idemo razvaliti. Super. Moja prva ljubav.